novom taksi službom Livno je konačno dobilo ono što jednu sredinu čini urbanom, osobito ako pretendira biti jedna od vodećih turističkih destinacija na području Županije 10, a i šire. Dva vozila danas kreću odmah sa radom, a dva vozila su u pripremi. E sad, ovisno od samog zahtjeva i prepoznavanja lokalne zajednice u vidu korištenja taksi službe, daljnji naš plan je zasigurno širenje i broja radnih mjesta i povećavanje broja voznih jedinica. S dolaskom ljeta u Libusu očekuju i povećan opseg posla, pa su od grada uz postojeća 4 zakupili još nekoliko novih taksi stajališta. Ono što je činjenica da kroz Livno bus, odnosno preuzimanje gradskog prijevoza u Livnu i pokretanje taksi službe, mi smo povećali broj naših djelatnika, negdje oko 20 novih radnih mjesta je otvoreno zadnjih mjesec dana, što je izuzetno velik broj i naravno mi na tome ne mislimo stati kao što nismo stali sve ove 4 godine. Ako je suditi po izjavama građana, reakcije na početak rada taksi službe u Livnu uglavnom su pozitivne. Ovo je sigurno ideja hvale vrijedna, a da će naši građani u ovome naći korist, to je sigurno, jer znamo kakva je situacija i sa prijevozom, a pogotovo u selima koja su malo udaljenija od centra grada. I nek se širi poslovanje u Livnu i to je na dobrobit svih nas, sigurno. Sigurno, pozitivno i svaka čast. Evo, super je što je to tako, da narod ima stvarno nekoga zovni kad treba taksa. Super, odlično. I jeftino. I jeftino i odlično. Pa to je veliki potez za ovaj svijet, pošto i ne ima primoranja ići ovim drugim, a ne ulazim, ne znam ja o cijenama tim. Na danima otvorenih vrata rečeno je i to. Start je marka i pol, a svaki dodatni kilometar vožnje košta će i 1 marku. Građani su upoznati s mobilnom aplikacijom za taksi, a mogli su uživati i u besplatnoj promotivnoj vožnji.